Dobar večer u još jednom dnevniku televizije Herceg Bosne. Pogledajmo najavu. Nižu se reakcije na jučerašnju intervenciju visokog predstavnika. HDZ BiH izrazio žaljenje. U Republici Srpskoj sutra posebna sjednica Narodne skupštine na kojoj će donijeti zaključke kojima osuđuju Šmitovu odluku. U velikom smo tjednu, pored duhovne u tijeku i organizacijske pripreme za Uskrs. Koliko je novaca potrebno za blagdansku košaricu? Kreševo je jedna od rijetkih općina u kojima je napravljena mikrohidroelektrana. Na sustavu gradskog vodovoda danas puštena u rad. Mostar izabrao najbolje sportaše za prošlu godinu. Lana Pudar najbolja seniorka, Nemanja Bilbija najbolji senior. Jučerašnja intervencija visokog predstavnika Kristijana Šmita, kojom je dodao 144 amandmana u izborni zakon, izazvala je niz reakcija u Bosni i Hercegovini. Analitičari smatraju kako je ovo bio potpuno krivi trenutak za bilo kakvu međunarodnu intervenciju s obzirom na nedavnu odluku o otvaranju pristupnih pregovora s Europskom unijom. Hoće li Šmitova nametnuta odluka izazvati novu krizu u BiH, provjerio je naš Goran Kutle. Dio izmjena izbornog zakona koje je nametnuo Šmit oko osiguravanja poštenih i transparentnih izbora u teoriji čini se da nikome nije sporan, koliko se god možda čini i neprovedivo u praksi. Najviše je sporno što je netko i dalje spreman umjesto vlasti u BiH nametati ključne političke odluke i to u trenutku kad je donesena odluka Europske unije o otvaranju pristupnih pregovora s BiH. Ne bi ovo nazvao bilo kakvim doprinosom i dakle građanima, odnosno Bosne i Hercegovine, nego bih rekao da je na neki način početak jedne nove krize. Ono što vjerojatno je bio problem kod gospodina Šmita jeste zapravo činjenica da se on nalazi pod dva različita pritiska. Jedna je Sjedinjenih Američkih Država, dakle administracija Sjedinjenih Američkih Država koji žele obračun sa Dodikom, i s druge strane Europske unije koja zapravo želi omogućiti vlastima Bosne i Hercegovine da same donose odluke. Ovakav način nametanja izbornih pravila sugerira da, ako imamo u vidu i osude iz Europske unije, visoki predstavnik dovodi u na određen način povoljni položaj jednu političku skupinu u Bosni i Hercegovini, dok druge dvije, ako govorimo o nacionalnim skupinama, se pribojavaju na koji način će i ovo što je predviđeno izmjenama izbornog zakona kroz imenovanje biračkih odbora, kroz središnje izborno povjerenstvo, rezultirati na sam tijek izbora. Trenutak u kojem su predstavnici triju naroda ipak postigli određene dogovore, trebalo je iskoristiti za daljne reforme, a ovako bi moglo doći do krize vlasti bez da se neka rješenja uopće provedu na predstojećim lokalnim izborima. Čemu nametanje, čemu benjaminsko-kalajski odnos ponovo u Bosni i Hercegovini, kada možemo probati to ponovo donijeti? I je li o glavu bilo da se to radi sada, kada je i sami Kristijan Šmit naglasio da taj zakon će biti samo pilot projekat na narednim lokalnim izborima, dakle on se neće provoditi u svim opštinama i gradovima, ni Republike Srpske, ni Federacije, ni Brčkog distrikta, nego će biti pilot projekat u nekoliko opština kako bi se pripremilo potencijalno za opšte izbore 2026. godine. Prema mišljenju novinara Zorana Krešća, Šmitova intervencija bi mogla minirati nastavak evropskog puta BiH u idućim mjesecima, posebno jer ni unutar Europske unije ne gledaju blagonaklonom prema ovoj intervenciji. Što će zapravo biti, o čemu će razgovarati predstavnici Europske komisije, predstavnici Europskog vijeća kada na sljedećem izvještaju ili kad se bude razmatrao napredak Bosne i Hercegovine, umjesto da ove izmjene donese parlament, donio ih je visoki predstavnik. Pa posve je jasno da nitko, dakle s protektorom, bez obzira što je jučer gospodin Šmit govorio, dakle s protektorom, niko Bosne i Hercegovine neće dati prostora da napreduje dalje prema Europskoj uniji. I zapravo postojanje ureda visokog predstavnika služi prije svega američkoj administraciji kao neka vrsta, rekao bih, i stranih sudaca u Ustavnom sudu da mogu modelirati određene procese. Čini mi se kao lična egzibicija Kristijana Šmita da on pokaže da on
je zapravo ipak glavni u ovom trenutku, da u vremenu kada nema potrebe, niti ima bilo kakvih turbulencija oko tih nekih tehničkih pitanja izbornog zakona, da on pokaže da on vodi zemlju ka nekom evropskom putu i tako dalje. Tako da mislim da je ovo bila karijerna odluka Kristijana Šmita, koja isključivo njemu donosi benefite, odnosno u njegovoj glavi njemu donosi benefite, a ne nužno obračun sa bilo kim. S obzirom da jedina sporna tačka možda za Milorada Dodika i Srbe u Bosni i Hercegovini vezana za tehničke izmjene jeste imenovanje članova opštinskih i biračkih komisija. Ipak, s obzirom da vlasti u Republici Srpskoj ne priznaju Špitate da su najavile usvajanje vlastitog izbornog zakona, to bi moglo dovesti do krize vlasti na državnoj razini, a posljedično onda i do zaustavljanja provedbe reformi. HDZ BiH izrazio je duboko žaljenje zbog odluke visokog predstavnika da u vremenu stabilne političke vlasti, intenzivnog liderskog dijaloga i otvorenja pregovaračkog procesa s Europskom unijom posegne za nametanjem tehničkih izmjena izbornog zakona. A da je nametanje opsežne međunarodne supervizije nespojivo s europskom budućnosti BiH, ukazala je i predsjedateljica Vijeća ministara Borjana Krišto. Na ovu temu uputila je pismo visokim dužnosnicima Europske unije. Ovakve nepotrebne intervencije u domaće zakonodavstvo samo par dana nakon pozitivnog izvješća Europske unije prema Bosni i Hercegovini, kojim se priznaju i prepoznaju pozitivni jednogodišnji rezultati izvršne i zakonodavne vlasti, mogu imati nesagledive posljedice na daljnje integracijske procese, što bi poništilo snažan sinergijski učinak koji je europska perspektiva donijela Bosni i Hercegovini. Posebno smatramo opasnim da nametanje ovog i bilo kojih drugih zakonskih rješenja uspostavlja praksu protivnu demokratskim principima, kojima se potpuno obesmišljava uloga parlamenata i demokratski izabranih predstavnika, što je srž demokracije. Stoga pozivamo sve nositelje vlasti, bez obzira na različito promišljanje oko nametnutih odluka, da zajedničkom suradnjom i dijalogom vratimo procese odlučivanja u okrilje legitimno izabranih predstavnika, koji sukladno Ustavu i najvišim demokratskim standardima imaju odgovornost i obvezu predvoditi sve političke procese u Bosni i Hercegovini. Posebna sjednica Narodne skupštine Republike Srpske, na kojoj će se donijeti odluke i zaključci kojima se osuđuje djelovanje visokog predstavnika u BiH, bit će održana sutra, odlučio je kolegij najvišeg zakonodavnog tijela u ovom entitetu. Na sjednici će se razgovarati o odgovoru Republike Srpske na nametanje tehničkih izmjena izbornog zakona. Zakon koji je rekao da će praviti eksperimente da u pet opština imaju skeneri, a u drugima nemaju, je u izbornom smislu idiotski, završen citat, znači idiotski. Da bilo gdje na svijetu provodite izbore u pet opština po jednom principu, a u 55 po drugom, je idiotizam. Znači neviđen i neprimjeren. Jednako u Federaciji i Republici Srpskoj. Također, moram da vam kažem da je taj postupak odmah osuđen od Europske unije, što ste imali priliku, a vidjeli ste jutros da je gospodin Čović u ime HNS-a. Što će reći da nelegalni Kristijan Šmit bez savjeta bezbjednosti, koji glumi potrčka američke ambasade, trenutno ima protiv sebe dva naroda i jedan entitet. Europsku uniju i savjet bezbjednosti. Pa na osnovu čije sile onda Kristijan Šmit uopšte postoji i radi? Šmitovu intervenciju u izborni zakon komentirali su danas i predsjednik HSS-a Mario Karamatić te politički tajnik ove stranke Veselin Gatalo. Izrazili su skeptičan stav kako će ove izmjene donijeti poštenije i transparentnije izbore, te da se ovime potvrdilo da je BiH međunarodni protektorat. Nakon što je Herr Schmidt najavio da će, ukoliko ne dođe do dogovora, nametnuti izmjene izbornog zakona, moj prvi komentar je bio šta ima čekat, nek to uradi odmah, ima pripremljenu napisanu odluku, a očekivati u Bosni i Hercegovini ovakvoj kakva jeste, znači da se dogovore politički predstavnici Hrvata, Srba i Bošnjaka u najmanju ruku iluzorno. Ovo što su oni nametnuli, po meni, ako to vodi imalo u pravcu da izbori budu transparentniji, da glas
ljudi koji žive u ovoj zemlji malo više znači. Te promjene su dobro došle. Koliko će to biti provedivo? Inače na Balkanu kompletno, znači ne samo u Bosni i Hercegovini, nego i u Hrvatskoj, u Srbiji, u Makedoniji su ljudi eksperti za naći rupe u nekom zakonu. Ja sam površno jutros pročitao te njegove izmjene koje su dopunjene i u njima postoji sasvim dovoljno rupa u zakonu koje stranke koje su i do sad zloupotrebljavale izborni proces mogu ga nastaviti zloupotrebljavati. Nije ništa a priori za odbaciti. Recimo, poštene izbore moramo imati. Ako mislim uopšte opstati. I ako uopšte glas građana može doći do nas. Moramo imati legitimno predstavljanje. Ja recimo ne volim što mene kao Srbina u federaciji predstavlja Milan Dunović. Jer ga Srbi nisu izabrali, nisu za njega. Da sad napravite neki referendum o tome da li ste za to da vas predstavlja Milan Dunović. 98% Srba bi reklo ne. Kao što bi 98% Hrvata reklo da neće da ih predstavlja Željko Komšić. A predstavnici HSS-a su na današnjoj konferenciji za medije najavili kako izlaze samostalno na predstojeće lokalne izbore u gradu Mostaru. Predstavili su i kandidatkinju za gradonačelnicu Danijelu Škegro. Iako, naravno, to je svakako počašćeno sa time, ali isto tako je to jedna velika odgovornost i ja bih kazala konkretno u mom gradu Mostaru je to prolazak kroz jedan pakao. Ali ja sam u životu navikla biti borac i prvenstveno se boriti uvijek za ljudska prava, pa se nadam da ću i ovaj put proći dobro, neovisno rezultat. Prvenstveno u ovom gradu Mostaru je potrebno napraviti jednu pozitivnu klimu, jedno povjerenje među ljudima i kao što je gospodin Gatalo kazao, znači vrati povjerenje u sve ono što je izgubljeno, jer mi što god napravili, ukoliko su ljudi, ukoliko je ta klima negativna, ovo nikad neće biti grad, a grad bez duše nije grad. A dušu grad daju njegovi građani. Ja se nadam da će ovaj grad biti grad sa dušom iznova, jer Mostar može bolje. Zenički rudari i predstavnici Vlade Federacije postigli su dogovor o isplati plaća za siječanj i veljaču. Zajednički su konstatirali kako proizvodnja u Zeničkom rudniku nije bila na zadovoljavajućoj razini, te da će odluka o budućnosti ovog rudnika biti donesena u idućem razdoblju. Suočavamo se sa složenom i teškom problematikom u jednom od rudnika. Ponavljamo ono što smo kazali juče. Zadovoljni smo da znamo poziciju na kojoj se nalaze financijska sredstva koja su potrebna za isplatu plate za januar i februar 2024. godine u rudniku mrkog uglja Zenica u Zenici. Juče nismo spremni bili prihvatiti ponuđen model dinamike i vremenskog perioda. Danas smo se usaglasili jer su pokrenute sve mjere i radnje koje trebaju biti, koje se trebaju pokrenuti. Kada je u pitanju budućnost rudnika Zenica, dogovorili smo na prošlom sastanku u Kaknju da ćemo dati stručnjacima obavezu da kažu šta je budućnost rudnika Zenica. Ono što nam trenutno govore jeste da je sav kvalitetan ugalj koji tamo postoji već davno iskopan, da se u prethodnim godinama nije investiralo kako je trebalo da bi se trenutne i zalihe koje postoje na najefikasniji način iskopale. U velikom smo tjednu. Uz duhovne započele su i organizacijske pripreme za Uskrs. Stoga se brojni ovih dana pitaju koliko je novaca potrebno izdvojiti za blagdansku košaricu, te što i gdje kupiti. Naša ekipa na Mostarskoj tržnici je provjerila kakva je ponuda i kako se kreću cijene. Ponuda šarena, ali cijene visoke u usporedbi s prošlom godinom. No Uskrs je pred vratima, pa građani ne gledaju cijene. Teletinu i svinjetinu. Koje su cijene? Nisam ni pitala majke, uzela sam i za Uskrs se mora imati. Meso, povrće, neki fini, malo svečaniji uskršni ručak, tako i kolač, jaja obavezno i to je to. Došla sam po kiseli kupus.
gospođa mi je rekla, nema, ja se mislim, šta ću sarma bez uskrsa, to mi je zadnje, sarma i kvit. Ali evo mi kaže da neko nije kupio i meni, evo, ovako, imam sarmu. Za dobru šunku ili komad mesa, mesari puni rezervacija. Posla ko u priči. Ima li rezervacija na meso? Naravno, pečenje, svježe, sve živo. Prasetina, jagnjetina i teletina. Po običaju, što su jeli i naši stari. Koje su cijene? Povoljne, povoljne. Cijene janjetine nikada veće, ali mnogi se tradicije ne žele odreći, pa će blagdanski stolovi biti bogati. A ima janjce ispeć, mora se za uskrs i janje ispeć. Uzela sam divlje zelje, pa sam dodala još tu špinata malo, pa sam dodala selera, luka, svega sutra da napravim taj ručak za veliki četvrtak. Ja dođem i što mi se svidi kupim. Tradicija se ne gubi kada je u pitanju bojanje jaja, ali za pripremu stola na veliki četvrtak. Ide lučna, svake godine skoro se sve proda. Koje su cijene? Marka, standardna uvijek je bila marka i ostalo je marka. Ali evo danas malo bolje zato što je tu veliki četvrtak sutra, pa se kuha zelen, pa malo se osjeti, znaš, malo spanak, prasa, ta zelen, onda zelje se traži i tako. Je li se izdvojilo previše za blagdansku trpezu, građani će o tome, čini se, ipak razmišljati nakon Uskrsa. U Bosni i Hercegovini prosječna plaća dvostruko je manja od potrošačke košarice, koja nikada nije bila skuplja. Savez samostalnih sindikata BiH izračunao je za veljaču ove godine kako potrošačka košarica iznosi vrtoglavih gotovo 2900 maraka, a prosječna plaća isplaćena u federaciji oko 1300 maraka. O ovoj temi s predsjednikom Udruge potrošača Futura razgovarala je kolegica Anđela Barbarić. Je li prosječna plaća u Bosni i Hercegovini dovoljna za potrošačku košaricu? Štede li građani i gdje? O tome ću razgovarati s mojim gostom, gospodinom Marinom Bagom iz Udruge potrošača Futura. Gospodine Bago, hvala vam što ste izdvojili vrijeme za Herceg Bosnu. Hvala, pozdrav. Evo, čuli ste u mojoj najavi potrošačka košarica i prosječne plaće. Što kažete na ovu temu? Pa evo, prijatelji kažu da ne bismo trebali joj tepat. A ona, neki kažu da je košara zaista mala pa da je možemo zvati košarica, odnosno na novac kojeg imam. Dakle, statistika kaže jedno, ona je neumoljiva. Prosječna plaća je oko 1300 maraka. S tim da mnogi radnici u realnom sektoru nemaju ni to. Potrošačka košara za jednu prosječnu obitelj, a ona se uzima ako je četveročlana i ako je jedno dijete u srednjoj školi, jedno u osnovnoj, iznosi malo manje od 3000 maraka. Dakle, dvije prosječne plaće ne mogu izmiriti osnovne potrebe. To je, nažalost, tako. Problem dodatni je što za jednu prosječnu plaću ne možemo kupiti ni hranu potrebnu po svim standardima za četveročlanu obitelj. Zato nam treba oko 1400 maraka. Dakle, tu su dvije stvari jasne, da nam je hrana skupa, preskupa. Druga stvar je da su nam plaće male. Možemo uraditi zaista mnogo, smanjiti i stotine maraka tu košaru, a s druge strane jednom fiskalnom politikom znamo da su nameti na plaću u Bosni i Hercegovini među najvećim u Europi. To se mora smanjiti, a da više novca ostane u džepovima građana. Moramo se pitati, štede li građani i ako jesu, gdje to? Uvijek neko ima novca. I uvijek neko ima novca i previše da ne zna što će s tim, pa štedi. Štede ljudi za crne dane. Dakle, uvijek štednja postoji kao neki oblik sigurnosti za budućnost. Ne znači da lijepo živimo. Možemo se odricati, a da štedimo za crne dane. Dakle, nije ni to neka kvaliteta življenja koju bismo poželjeli. Jel? Zaključavanje osnovnih namirnica provodi se u federaciji. Što kažete na tu mjeru? U nas je tržišna ekonomija, slobodno je formiranje cijena. To je već ima 30 godina od prvog ustava. Dakle, ovo je bio čin dobre volje od strane trgovaca u pregovorima sa Ministarstvom trgovine i udrugama za zaštitu potrošača da neke od skoro i 60 artikala sad budu snižene i zaključane kako bi se izišlo u susret građana. Međutim, stvarne mjere, one uvijek kreću od izvršne zakonodavne vlasti, investiranjem našeg zajedničkog novca. Tu malo kaska
iako je, vidimo i pomake prema Evropskoj uniji sve, ali ovo je posao koji zahtjeva zaista da se svakodnevno radi i da se unapređuje život građana. U Kreševu je danas u rad puštena mikrohidroelektrana napravljena na sustavu gradskog vodovoda. Rijetke su općine u BiH koje realiziraju slične projekte. Nositelj je tamošnje javno-komunalno poduzeće, a projekt je podržan i od vlade Republike Češke. Na brdu iznad Kreševa, na rastretnoj komori gradskog vodovoda, u rad je puštena mikrohidroelektrana snage 18 kW. Nositelj projekta je javno-komunalno poduzeće iz Kreševa, a proizvedenu električnu energiju prodavače Elektroprivredi Hrvatske zajednice Herceg Bosne. Moram značiti da se nalazimo na takvom geografskom položaju, da imamo prirodni pad vode, znači ne trebaju nam pumpe, i tako da smo ovu infrastrukturu svoju samo iskoristili u proizvodnju električne energije. Ta proizvodnja na godišnjem nivou trebala bi javnom komunalnom poduzeću Kostanj donijeti oko nekih 30.000 maraka, tako da je to jedan veliki projekt za nas i za našu općinu. Sve je počelo prije 5 godina, a da bi konačno dobili odobrenje od FERC-a trebalo ishoditi 74 različite suglasnosti, rješenja i odluke, kaže načelnik općine Renato Pejak. Pa kada je riječ o Bosni i Hercegovini, ima svega možda par slučaje, par lokalnih zajednica koji su prepoznale kako dobiti električnu energiju iz obnovljivih izvora. Mi smo, evo, trenutno se nalazim na jednoj rastretnoj komori, na glavnom vodovodu koji snabdijeva našu općinu. Ideja je nastala 2019. godine, idejni projekat za mikrocentralu. Ukupna vrijednost projekta je 135.000 maraka, a sa 36.000 podržan je od vlade Republike Češke. Moram istaknuti da ovaj projekat je bio podržan zbog toga da se koristi postojeća infrastruktura i da se apsolutno u nekakvom slučaju ne ugrožava životna sredina, odnosno zaštita okoliša. Plan je i na druge dvije rastretne komore iznad Kreševa postaviti mikrohidroelektrane. Čeka se koncesija od županije, kaže nam direktor komunalnog poduzeća Filip Buljan. Rastu aktivnosti na sprječavanju sve šire pojave trgovine ljudima i drugih oblika iskorištavanja. Zajedničku kampanju u Ljubuškom su predstavili udruga Novi put i koordinacijski tim za borbu protiv trgovine ljudima županije Zapadnohercegovačke. Trgovina ljudima je jedan svjetski fenomen koji nije zaobišao Bosnu i Hercegovinu i u svim međunarodnim izvještajima koji se bave pitanjem trgovine ljudima, Bosna i Hercegovina je opisana kao zemlja porijekla, tranzita, ali i odredišta žrtava trgovine ljudima i, nažalost, naši državljani, ali i strani državljani su žrtve seksualnog iskorištavanja, prisilnog rada, počinjenja krivičnih djela, a također imamo i dosta slučajeva da su državljani Bosne i Hercegovine podvrgnuti raznim vidovima iskorištavanja van granica naše zemlje. I tu pod cilj 1 smo naveli imamo potpora, cilj 2 prevencija, cilj 3 kazneno gonjenje i cilj 4 zaštita žrtava trgovine ljudima i kao 5 partnerstvo. Nakon 3 godine, odnosno 4 godine rada, mi smo uspjeli u velikoj mjeri i vršena je analiza tog našeg projekta, odnosno usvojenog plana od agencije zadužene za taj vid poslova i dobili smo jednu uspješnu ocjenu. Kako smanjiti rizik od prirodnih nesreća i drugih katastrofa? Kakve su mogućnosti civilne zaštite te što je potrebno učiniti kako bi se njihove strukture ojačale? Pitanja su o kojima su između ostalih u Mostaru razgovarali predstavnici civilne zaštite Bosne i Hercegovine i Crne Gore. U posljednje vrijeme Bosnu i Hercegovinu pogodilo je nekoliko požara i potresa. U takvim situacijama važna je podrška poduzeća koja posjeduju mehanizaciju i strojeve za pomoć. Ključnu ulogu u organizaciji njihova angažmana ima županijski stožer. Kada se nešto desi, kada se katastrofe desi, kada se desio snijeg kao što nas je zadesio 2012. godine, kako na koji način tada angažirati oni koji nisu
u funkciji, u samoj funkciji zaštite i spašavanja, znači postrojbi ili specijalnih jedinica civilne zaštite, nego poduzeća koji imaju i mehanizaciju i strojeve koji bi nam mogli u tim momentima pomoći. Upravo kroz projekt Zajednički odgovor na bolji sistem i spašavanje kojeg uz potporu Evropske unije provode Bosna i Hercegovina i Crna Gora želi se podići svijest i ojačati otpornost na katastrofe s kojima bi se pojedina područja mogla susresti. Šta to mi možemo odraditi i preduprediti da naša saradnja bude bolja, a sve u cilju spašavanja na teritoriji obje zemlje kao i pograničnog dijela? Što se tiče samog projekta, mi smo kroz ovaj projekat imali mnogo beneficija. Šta to znači? Sem stečenog iskustva, odnosno kroz predavanja kako treba raditi, stečenog iskustva kroz dobre prakse naših kolega iz Bosne i Hercegovine, također dobili smo i brojnu opremu koja nam pomaže prilikom samog spašavanja. U sklopu događaja organizirana je radionica za predstavnike poduzeća na temu uključivanja u slučaju izvanrednih stanja i prirodnih nesreća. Rizici katastrofe ne poznaju granice, ne poznaju ljude, oni se moraju spriječiti, mora se imati adekvatan odgovor, mora se biti pripremljen za katastrofu. Niko ne traži i nemoguće je da svi budemo spremni do nivoa da možemo sve neutralizirati, izbjeći katastrofu ili kriznu situaciju, ali je potrebno da budemo spremni, da znamo šta trebamo raditi, šta je to što možemo riješiti vlastitim resursima, šta je to što moramo tražiti od drugih, da dobijemo u vremenu koje je adekvatno, da spriječimo da se unište životi i zdravlje ljudi. U okviru ovog projekta za interventne službe u HNŽ-u nabavljena je specijalizirana oprema u vrijednosti veće od 180.000 maraka, što je značajno unaprijedilo brzinu i kvalitetu intervencija na terenu. Blagdani nas uvijek potiču na solidarnost i brigu za ljude koji su u potrebi. Svoju humanost pokazali su i učenici iz Domaljevca i to prodajom uskrsnih pisanica i dekoracija. Na ovaj način pomogli su mladiću koji je teško nastradao u prometnoj nesreći. Šarenilo uskrsnih pisanica i drugih dekoracija na štandu učenika iz Domaljevca privuklo je pažnju brojnih posjetitelja koji su poželjeli kupiti ručno rađene ukrase. Na ovom štandu se nalazi, imamo vijence od ovih glitter stvari, imamo jaja korpe, imamo tegle sa drvcima, imamo topere i čestitke i gnijezda također, imamo i mini aranžmane, imamo toper pakovanja, imamo ovako posebno i imamo također i korpe pletene i vijence isplete. Prilike izrađivali smo 3 školska sata, nekad su neki razredi izrađivali po satom likovnog gdje je pomogla nastavnica iz likovnog, također su i mlađi razredi, znači od 1. do 9. Koristili smo vrpce, kolaž papir, ukrasna jaja i svakakve ukrasne materijale i mislim da je svima zapravo bilo zanimljivo. Učenicima su pri izradi ukrasa pomogli njihovi nastavnici i pedagozi, a cijela akcija je imala humanitarnu notu. Cilj je bio prikupiti sredstva za liječenje teško stradalog Marka Tomaševića iz Vidovica kod Orašja. A osnovna škola Braće Radića iz Domaljevca surađivat će u daljim akcijama i s lokalnom udrugom Osmijeh. Svima nam je isti cilj, humanitarni cilj. Tako da evo, i mi smo onda dio jedne te lijepe priče zajedništva kojoj je cilj pomoći jednom mladom životu da ponovno stane na svoje noge. Nadamo se da ćemo barem malo doprinijeti svemu tome. Željeli bismo također zahvaliti svima koji su pomogli i poduprli našu akciju, također svim sponzorima, poduzetnicima s područja općine Domaljevac-Šamac i naravno općine Domaljevac-Šamac i našoj školi. Cilj nam je zapravo potaknuti sam taj nekakav i razvoj i empatije i nekakve socijalne uključenosti i zapravo susjećanja za potrebe drugih i na taj način je potaknuti i taj humanitarni karakter kod naših učenika. Za spomenutog mladića do sada su organizirane brojne humanitarne akcije, a sutra će u Orašju biti održana još jedna u kojoj će se prodavati uskrsne pisanice. Mostar je sinoć izabrao najbolje sportaše, sportske kolektive i radnike za prošlu godinu. Priznanja su se dijelila u 16 različitih kategorija.
Tko je odnio laskave titule zna kolega Marin Suton. Najbolji u gradu Mostaru proteklo je 2023. godini su Lana Pudar i Nemanja Bilbija. Lana imala sjajnu godinu iza sebe, a tako je nastavila u ovoj. Uskoro dolaze i olimpijske igre u Parizu, a već se pričaju o mogućoj olimpijskoj medalji. Približava se, ljudi sve više pričaju o tome, imaju neka očekivanja. A ja zaista pokušavam skinuti sav teret sa svojih leđa i samo nastaviti raditi kao što sam i do sada. Već sam rekla ovdje, zaista ću se potruditi da odradim ono najbolje što ja mogu u tom trenutku, pa šta god to bilo, svi se nadamo nečemu, ali vidjet ćemo šta će biti. Mnogo toga se treba posložiti. Kapetan Zrinskog najbolji je strijelac domaćeg prvenstva, reprezentativac je Bosne i Hercegovine, a sa svojim Zrinskim ostvario je duplu krunu i odlične rezultate u Europi. Dovoljno uspjeha da Bilbija bude najbolji senior grada Mostara. Ostvarili smo onaj uspjeh koji smo svi željeli, plasirali smo se u grupe i mislim da je prije svega to zasluženo, a evo ja mogu samo ponoviti da sam preponosan jer ja sam Banjalučanin, a dobiti ovakvu nagradu u gradu Mostaru je zaista fenomenalno. A Zrinski je odnio titulu i najbolje muške seniorske ekipe, dok je u ženskoj konkurenciji najbolja je Mina. Najuspješniji trener je Damir Đedović koji nije krio zadovoljstvo što su oni njegov klub u vrhu mostarskog sporta. Lijepo je kad vas prepozna vaša vlastita sredina, vaš rodni grad i bio bi zaista, ne bio iskren kada bih rekao da ne godi i da nam nije drago. Trudimo se iz godine u godinu da rastemo, mislim da u tome uspijevamo, uvijek pokušavamo pomjerati neke granice. Puno posla je za nas, puno posla je pred nama i ja se nadam evo, da ćemo se i narednih godina družiti na istom mjestu. I mladi sportaši su ponos grada Mostara. Ivan Milićević kao balkanski prvak i prvoplasirani na Europskom kupu je proglašen najboljim kadetom, dok je državna prvakinja Korina Đidić proglašena najboljom juniorkom. Imamo 10 treninga tjedno. To zahtjeva vrlo veliku disciplinu te vrlo veliko odricanje od škole i druženja s prijateljima. Za ove rezultate je potrebno nevjerovatno mnogo odricanja od svega, znači potrebno je posvetiti čitav život džudu i treniranju i svemu da bi se možda postigao neki rezultat jer ništa nije zagarantirano pored toga koliko treniramo, koliko dajemo sebe i sve. Dodijeljena su i posebna priznanja istaknutim sportašima, sportskim klubovima i pojedincima, a Marinko Ferenc i Enver Kukuruzović dobili su nagrade za životno djelo. Hvala vam na pozornosti, poštovani gledatelji. Pratite nas i sutra. Doviđenja.